Koliko je dobro tvoje opšte znanje? Možeš li proći ovaj test od 20 pitanja? Za svaki zadatak imaš 10 sekundi vremena, a onda slijedi rješenje. Da li ste spremni? Sretno i puno uspjeha! Koja je najnaseljenija država u Južnoj Americi? Brazil. Koliko zemalja ima u Evropskoj uniji? Dvadeset i sedam. U kojoj se zemlji nalazi Dolina Kraljeva? U Egiptu. Kako se naziva ažuriranje softvera ili podataka? Update. Šta nije kineski horoskopski znak? Crv. Kako se naziva vođa orkestra? Dirigent. Koja životinja može biti plava, grbava ili perajna? Kitovi. Koja je bila druga ženska premijerka Velike Britanije? Theresa May. Fragola je italijanska riječ za koje voće? Jagoda. Koji sport može biti yin, hatha ili kundali? Yoga. Kako se zove nauka o brodarstvu? Nautika. Koji je najskuplji začin na svijetu? Šafran. U kojem je dijelu tijela križni ligament?
Koljeno. Koja grana lingvistike proučava strukturu i oblik riječi? Morfologija. Koju međunarodnu oznaku imaju vozila iz Španjolske? E. Ako je neko aboliran, znači da je pomilovan. Kada je obavljena prva uspješna transplantacija srca na čovjeku? – 1967. godine. U kojoj državi se nalazi Nobelov muzej? Švedskoj. Od koje godine se dodjeljuje Zlatna malina, nagrada za najgora filmska ostvarenja? – 1981. Pogreška ili greška je prijevod koje latinske riječi? Erratum. Koliko ste imali tačnih odgovora? Napišite nam svoj rezultat u komentare ispod videa. Zapratite naš kanal ako ne želite propustiti najnovije kvizove. A u nastavku pogledajte i ovaj video.